Dobro jutro ljudi. Spavao sam lijepo, odmorio se i krećem dalje prema Baškim Oštarijama. Idem Jaša! Evo, kao što je rekao gospodin Drago, meteorolog, tamo ti je veliki snig, nećeš moći proći. Eto, bio je u pravu što. Ovako bi trebalo biti nekih 30 do 50 km, pa odustajem, vraćam se nazad i iću dole na cestu. Mislio sam krenuti prema Južnom Velebitu, međutim ovaj put Velebit je pokazao da je on gazda i da ne može kako ti hoćeš. Dead end. Nema dalje puta. A tako dug spust toga kako boja. Ovo je sada teška improvizacija rute. Negdje sam vidio na GPS-u da dole bi treba biti neki put. Vidite koja je to šumetina. Ima neke draži i uzbuženja o tome kad se izgubiš, pa da malo improviziraš. Neki adrenalin. Njemački ovčar. Imam loše iskustvo sa tijenom ugrizao. Diš. Evo, pomiriši, aj. Vidi ga koliki, evo, snimit ću ga malo. Baš je veliki. U isto vrijeme, dok ja vozim bicikl od
sjevera prema jugu. Ekipa biciklirajući s Parkinsovom pedali od juga prema sjeveru. I negdje ćemo se mimoići na Via Adriatici. Riječ je o Dejanu, čovjek koji se bori protiv Parkinsove i ne da ga smete s puta. Biciklira, uživa u prirodi. I cijelo vrijeme mi je u glavi taj čovjek kako se gibam prema jugu. Nevjerovatno. Neka se konekcija stvorila između nas dvoje. Nismo se nikad vidjeli u životu. Jedva čekam da upoznam tog čovjeka. Da ga sretnem na stazi. Da ga zagrlim i kažem: bravo čovječe. Ne daj se, tako treba. Wow. Evo, ovo je prvi pad do sad u kliple s pedalama. Nisam se stigao otkaći Štuzbrdo. Moram se prisiliti jesti. Ne smiješ poslati glavom. Ne smiješ osjetiti glav. Onda je kasno. Usred ničega nalazi se ova careva kuća. Vjerovatno se može tu i prespavati, ali ja planiram ići dalje. Temperatura je oko 6 stupnja. Tu ima i vode i sič za zajtit vodu. Ognjište, stol. Taman je kiša počela padati i ja naletim na ovu carevu kuću. Neću dugo stati, pojedem i idem dalje. Zadiktovao sam se protiv kiše i bit će danas napeto hoću li stići do sljedeće točke gdje mislim spavati. Dugi, težak dan. Mislim da sam samcat sada ovdje po stazi. Magla je sve oko mene. Ništa se ne vidi. I kako je sve mokro, ispadne mi fotoaparat, ispadne mi ovdje tipka za on off. Aj. Tako da nema više fotografiranja. Prolazim pokraj još jedne napuštene kolibe ili planinarske kuće, nemam pojma, ima ih nekoliko.
8,5 sati je. I ovo je najnapetiji dio dana. Kad te puca lagani adrenalin i razmišljaš se hoćeš li doći prije mraka do mjesta spavanja. Aha, spustio sam se. Vidim more. I neki otok dole. Nisam više na 1000 metara. Ono je bio sve u gore. Još agonija nije gotova. Treba doći do hostela. I nadamo se da radi. Moram tražiti alternativu za spavanje. Da je sunce još bio i dalje, nego sam mokar. Ruke sme žurale. Mislio sam da će se spustiti do tih baških štarija. Međutim, uspon je dobar. Sad sam fazi ludila. I već razmišljam kako želim sjesti negdje toplo uz vatru, osušiti ovu robu. Jako sam sebi zacrtao da ću doći od točke A do točke B, onda ću doći. Ali nije bitno kada, hoće li to biti ponoć, 1 ili ranije, nije bitno, bitno je doći. Baške, oštarije. Ne veće.